U Sarajevu je u ovim trenucima počeo jedan od najvećih diplomatskih skupova ove godine, prva Sarajevska sigurnosna konferencija. Više od 200 gostiju okupilo se na ceremoniji otvaranja u Sarajevskoj vijećnici u organizaciji inicijative za strateške analize i partnerskih organizacija iz SAD-a, Velike Britanije, Njemačke i Bosne i Hercegovine. Konferenciju prati Adisa Herco. Prva sigurnosna konferencija koja se održava u Bosni i Hercegovini zvanično je počela ovdje u Sarajevskoj vijećnici. Preko 200 zvaničnika, kako političara iz Bosne i Hercegovine, tako visokih dužnosnika iz cijelog svijeta. I upravo to je ono što bi Bosna i Hercegovina trebala da iskoristi, da ojača svoje veze, partnerske veze sa svim tim zemljama koje su prisutne ovdje večeras u Sarajevskoj vijećnici, ali koji će biti dio ove sigurnosne konferencije. Večeras će biti održana dva panela. Svakako tema je geopolitički odnosi u regionu. Poslušajmo izjave samih učesnika koji su bili na preskonferenciji održanoj prije zvaničnog početka ove konferencije. So I hope that during the next two days we will be able to share. Drago mi je što ćemo u toku ove konferencije imati priliku za razmjenu ideja i iskustava iz različitih zemalja regiona i da ćemo zajedničkim snagama biti posvećeni iznalaženju rješenja za sigurnosne prijetnje koje su jednake za sve zemlje u Europi, kako za Ujedinjeno Kraljevstvo, tako i za Bosnu i Hercegovinu. Mi kao Friedrich Ebert fondacija vidimo ovo kao veliku šansu da razmjenjujemo ideje, kao tržište ideja, i nadamo se da će zapravo iz ove prve konferencije proizaći konkretne ideje, konkretne političke preporuke upravo u trenutku kada su one, ja mislim, najpotrebnije, kada su nam potrebne konkretne ideje, kada nema više prostora za čekanje. Konferencija će trajati 3 dana, 40 učesnika iz 15 zemalja svijeta, a cilj konferencije je pronaći odgovor i rješenje na aktualna svjetska pitanja u vanjskoj politici i međunarodnoj saradnji. Naše ekipe svakako će pratiti konferenciju i narednih dana imat ćemo više informacija o samoj konferenciji, odnosno o tome kako Bosna i Hercegovina prvi put domaćin jedne ovakve važne konferencije.